Zdravo ekipa i dobrodošli u naš novi video. Danas imam jedno specijalno iznenađenje za Aleksu i Nikolu. Sakrio sam ga negdje u Zaginoj sobi, a ona će ga prvo morati pronaći. Ja sam ekspert za pronalaženje poklona, tako da krećem. Vidjet ćemo nakon što te tri put zavrtim u krug i kreni. Odmah ću krenuti sa potragom. Ovdje nije. Hladno. Ne trebaš mi uopšte pomagati. Možda je na ovoj polici. Ovdje nije. Možda je baš iza ove kutije. A to su svjetleće četkice sa tajmerom. Iskreno virila sam i vidjela gdje si ih sakrio. Jedva čekam da ih sve pregledam. Pranje zubića sa njima bit će pravo zadovoljstvo. Ako sačekaj, to je iznenađenje za Aleksu i Nikolu. Pa dobro, možda ima jedna četkica i za mene. Ej, vrati! Ove magične četkice imaju tajmer i svjetlucaju. To ću vam pokazati čim ih sve povadim. Pa ovdje imamo pravo životinsko carstvo. Moći ćemo izabrati svako svoju životinicu. Ja biram zelenu svjetleću četkicu sa majmunom. A ja biram jednoroga, macu, pingvina. Mislim da je sasvim dovoljno četkica za tebe. A sada pokažemo ekipi zašto su magične. Naravno da ću prvo otvoriti svog preslatkog jednoroga. Koliko mu je vesela grivica, a sada stisnemo ovo dugme. Pa kako, samo predivno svjetluca. Sad zube mogu prati čak i u mraku. Zago, to svjetlo uopšte ne svjetluca da bi prala zube u mraku. To je tajmer da znaš koliko dugo ih pereš. Ja ću svoju četkicu koristiti kako ja hoću. Da li su ovo gliteri? O ne, našla je gliteraste četkice. Zašto si ih sakrio? Daj mi ih sve. A toliko su predivne da prvi put ne znam koju da odaberem. Ali najviše me privlači ovaj zeko i malo pače. Još nikad nisam imala gliterastu četkicu. Ne mogu dočekati da je vidim izbliza. Ovaj mali zeko baš uživa u šljokicama i gliterčićima. A evo kako izgleda pače. Ono uživa u plavim gliterčićima. Mislim da će se Nikoli ova četkica najviše svidjeti. Ove četkice su zaista magične. A sada vidim da li svjetlucaju. Pa da li je moguće? Svjetleći gliteri! Ovo je najbolji dan u mom životu! Pa možemo li sad već jednom pozvati Nikolu i Aleksu i pokloniti im četkice? Prvo ti moraš odabrati svoju. Već sam odabrao specijalnog majmuna. Ali imaš i majmuna sa gliterima. Ove gliteri. Ne znam koja četkica je ljepša od koje. Sve su predivne. I što je najbitnije, sve svjetlucaju. Pa zašto me niste pozvali? Pa jesmo, Nikola. Evo vidiš da smo te pozvali. Za malo da zaboravimo za njega. I to je moja četkica sa zekom. Sad je Nikolina. Ja ću sakriti svoj sa majmunčićem. Nikola, izaberi četkicu. Biram ovu. Pa izabrao si žabicu. Sad ću ti pokazati kako svjetluca. Pritisni ovo dugme. Kako da ugasim? E pa ne možeš je ugasiti, moraš prati zube čak 2 minute. A sad ćemo Nikolu naučiti kako pravilno da ih opere pomoću Zaginog crteža. Nacrtala sam ove bijele zubiće i ubacila u fasciklu. A sad ćemo neke od njih morati isprljati. Jer ćemo na taj način naučiti Nikolu kako se pravilno peru zubi. Ovaj zubić je zagrizao čokoladu. A sad ćemo uključiti tajmer, Nikola ima 2 minute da opere zubiće, kreni! Požuri, bravo! Imaš još 2. Kako si samo brz i pedantan. Mislim da je Nikola spreman da sam opere svoje zubiće, tako da idemo u kupatilo. I čekajte mene, ponijeću sve četkice sa sobom. Nikola je pripremio svoju klupicu jer želi prati zube. Izvoli Nikola, tvoja četkica je ovdje. Moraš prvo pritisnuti tajmer. I četkica će početi svijetliti. Kreni Nikola! Ko će biti brži? Samo malo. Da li to Nikola pere zube sa mojom četkicom? Da je vidim. To je moj majmunčić. Ne mogu da vjerujem. Ovdje je moj jednorog. Imamo još po minut i gotovi smo. Vidi kako su vrijedni zubići. Da, što znači da je pranje zubića gotovo? Ostavit ćemo naše četkice ovdje. Pa skroz pozaboravili na Aleksu. Moramo četkicu pokloniti i njemu. Nije mi uopšte jasno gdje je Aleksa mogao otići. Samo malo. Ma da li si ti to uzeo sve naše četkice i prenio ih u svoj krevetac? Ne mogu da vjerujem. Izgleda da je vrijeme da Aleksu i četkice preguram u Zaginu sobu.
ekipa zbunjena sam, ne znam gdje su nestale sve moje četkice. Evo ih, Aleksa ih je uzeo sa stola i prenio u svoj krevetac. Pa ti si odabrao svoju omiljenu, to je pas. I sam si uključio svjetlo. Pa zašto je glođeš? Da, zato što sam ti je zaboravila izvaditi iz kutice. Izvoli. Ekipa, imam jednu genijalnu ideju. Sad ćemo otići u potpuni mrak da vidimo kako naše četkice svjetlucaju. Ove četkice izgledaju kao novogodišnje lampice. A sada još jednom pregledamo sve svjetleće četkice. Tu imamo jednoroga kog ste već vidjeli, ajkulicu i dinosaurusa. Zatim slatkog gliterastog zeku, patkicu, majmunče, psa i žabu. A tu su maca, medo i pingvin. Ispod pišu njihova imena, Carly, Billy i Poppy. I za kraj imamo još četiri gliteraste četkice. To su pas, pingvin, simpatična panda i još jedan majmun. Ekipa, jako bitno je da redovno perete zubiće, da ne bi izgledali ovako. A sa svjetlećim četkicama to će biti pravo zadovoljstvo. Ove svjetleće četkice sa tajmerom potražite širom Hrvatske, na bolje opskrbljenim prodajnim mjestima. Odaberite svoju omiljenu životinju, uključite tajmer i uživajte u pranju zubića. A više informacija o svjetlećim četkicama potražite u opisu ovog videa. Evo ja mogu odjednom prati zube sa dvije četkice. Filipe, nemoj da se glupiraš, dovoljna ti je jedna. Dobro, ali toliko mi se sviđaju da ću ih sve zadržati. Eto ekipa, vidjeli ste kako smo proveli današnji dan i sjajno se zabavili u svjetleće četkice. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga i subscribeujte se na naš kanal. A mi se družimo u nekom od idućih videa. Zdravo ekipa!